I 10K ima ljudi. Ovdje je Galaxy 7 i sad ću nam pokažem kako da napravite, kako da editujete video. Sada, po meni najbolji program za to je Windows Movie Maker. Evo ga. Link ću ostaviti u deskripciji. Dobro. I to mi je ovako normalno. I sad, ako hoćete, ako ste snimali taj video i hoćete da ga editujete, na primjer, evo, ovdje možete odmah cancel ili ne morate i evo, tu ga samo prenesete, ako ga provucite tu i evo, tu vam je, ovo vam je slika, ovo vam je zvuk tog videa. Sad možete vi da ubacite i muziku, samo što ja neću muziku da znate, evo, reću samo da je primjer. Evo, ovdje sva muzika, ovako samo, ali ja sad neću. Kad hoćete da pustite video, samo kliknete ovdje negdje ovako, premotate i eto ide video. Sad možete da dodajete video na to, kao na primjer evo ovako na kraju. Ovako. Sad eto, može tako. I sad, pošto sam ja već pokazao kako snimati sa Frapsom, pošto sam ja to pokazao, vi, pošto u Frapsu znate već ne možete stavljati pauza, vi možete isto tako, na primjer, ne možete da stavite pauzu i prekinete video i onda samo ovdje ga spojite u Windows Movie Maker, tako je najlakše raditi. I sad ovdje imate isto svašta, evo na primjer make titles of credits. Onda idete ovdje, to vam je at the end na kraju, to je posle, ovo je na video, ovo bi bilo negdje najglavnije. Sad, na primjer, lupam nešto, idete, ovdje možete da color ovdje vidite, ako možete da izaberete, evo ja ću ovako, da izaberete kako ćete izgledaju slova, color ovdje boje, ajde sivo, ako, onda ovdje možete koliko da vam se vidi, ja ću ovako na 0, size, veće, manje, ovdje da vam se krije, ovako, ovdje da vam bude debelo, ovdje da bude podvučeno. I tako ovdje vam bude po strani, u sredini ili ovdje ili tako. Ako hoćete nešto da pisate, a možete i ovdje animation, može ovako na primjer, može ovako i tako dalje, može ovako, može ovo dole kao neki prevod, može ovako kao neke ne znam nija, ovako možete svašta, samo neću sve sada pokazujem. Znači napravite to bla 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 bla, do na titl kad ste završili, vi ga dodate gdje hoćete, ovdje u videu, ovdje možda ga skratite koliko da traje i povećate, evo na primjer i samo pustite i evo ga, samo se tako stvori, samo pokazao sam već, može bude u boji i sve. Onda ovdje imate efekti da ubrzate sve to, vidjet ćete sami. Ovdje imate na primjer
Ovako. Na primjer, evo ja ću uzeti... Znači može bilo šta, evo ja ću... Ovako, stisnete i samo ga... Ne može ovdje. To možete samo kad imate neki drugi video, ja ću da... Ste ga tu. E sad možete, na primjer, da ga prenesete ovdje i evo. Evo, samo tako bude, možete i ovako fade, na primjer, možete bilo kako. Sad, dobro, sve to. I kad ste završili video, samo idete save to my computer, ovdje izaberite ime tog videa. I ovdje gdje ćete ga sačuvate, najbolje vam je u my videos, idete next, ovdje ništa ne dirajte. I evo, to će da vam se puni, samo što ja neću, pošto ovo je bio samo neki tutorial. Ovdje kada hoćete da isključite, da li hoćete da ga sačuvate u dokument, da ga sačuvate ovako, kada uđete u Windows Movie Maker da vam se on pojavi, ja neću. I eto, nadam se da ste naučili nešto iz ovog videa, odnosno tutoriala. I to je bilo to.